Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Vijest dana je za mnoge najava utrke za drugi mandat Kolinde Grabar-Kitarović. Međutim, to i nije neka vijest. Nije vijest ni to da je drugi pišu govore, zapravo to je isto tako, mogli bismo reći, možda i normalno. Međutim, vijest dana je svakako da je aktualna predsjednica svoju kandidaturu najavila uz pomoć didaskalija. Znači, ona sve što radi glumi. A to ćete vidjeti u našem uvodnom prilogu. Prije njega najavljujem večerašnje goste Bujice. S nama je dr. Igor Peternel, profesor i građanski aktivist. Doktore Peternel, dobra vam večer, dobrodošli u Bujicu. Hvala na pozivu. I s nama je isto tako naš dragi gost, ugledni pravni stručnjak i politički analitičar, Pero Kovačević. Gospodine Kovačeviću, dobro večer i vama. Dobro večer i vama i svima koji nas gledaju. Naša kolegica Mateja Jozeljić bila je danas na Zrinjevcu u podrumu Matice Hrvatske, odakle je Kolinda Grabar-Kitarović najavila kandidaturu uz blagi smiješak. Kolinda Grabar-Kitarović danas je napokon iz trećeg pokušaja najavila da ide u utrku za drugi mandat. Danas objavljujem svoju kandidaturu za predsjednicu Republike Hrvatske. Kolinda se do sada predomišljala najmanje dva puta, a zbog neodlučnosti je dan prije njezina odlaska u Ameriku iz tiska čak povučena naslovnica Jutarnjeg lista. Kandidaturu favoritkinje Plenkovićeva HDZ-a prvi je najavio notorni Lovre Kuščević, a potom i nepopularni premijer. Očekujem ponovnu kandidaturu predsjednice Republike Kolinde Grabar-Kitarović. Trebamo se svi zajedno ozbiljno prioniti da bolji kandidat dobije, a to je kandidatkinja Kolinda Grabar-Kitarović. Trenutačna predsjednica kandidaturu je objavila u prostorijama Matice Hrvatske na Zrinjevcu, koje je HDZ platio 45.000 kuna. Zahvaljujem Hrvatskoj demokratskoj zajednici, njenom vodstvu na čelu s predsjednikom Andrejem Plenkovićem. Kako bi pozornost javnosti skrenula s činjenice da iza nje stoji Andrej Plenković, okružila se pripadnicima partijske mladeži koji su imali poseban zadatak – pljeskati po točno utvrđenom scenariju. Hrvatska po mjeri čovjeka. To je moj cilj. To je moja dužnost. To je dužnost sviju nas. Pljesak. Već neko vrijeme mnogi se pitaju što se to događa s Kolindom, a danas se u potpunosti razotkrila. Njezini javni nastupi zaista su najobičnija gluma. Ušla sam u prvi mandat s vjerom u velik potencijal Hrvatske. Naglasiti kao snažne i ponosne države. To potvrđuje sinopsis Kolindinog govora koji je podijeljen novinarima, prepun didaskalija i konkretnih uputa za glumu, s unaprijed utvrđenim stankama za pljesak i podebljanim rečenicama koje treba posebno naglasiti. Obnašam dužnost predsjednice Republike zajedno s vama, odgovorno i ponosno. Stanka. Vaše povjerenje, moja je snaga. Koliko je Kolinda zaista fejk, pokazuje dio govora o herojima Domovinskog rata, koji završava konkretnom uputom – blagi smiješak. Heroji Domovinskog rata izborili su nam slobodu i neovisnost. Oni su vjerovali u bolju i uspješnu Hrvatsku. Na krilima njihove vjere nastavit ćemo promicati i osiguravati javni prostor najizvrsnijima među nama, svima koji stvaraju u Hrvatskoj, zapošljavaju, pronose hrvatske boje diljem Europe i svijeta, koji okupljaju vode i zajedno sa mnom vjeruju u Hrvatsku. Blagi smiješak. Vjeruju u Hrvatsku. Blagi smiješak. Vjeruju u Hrvatsku. Kolinda se slijepo pridržavala pisanih uputa. Sada tražim vaše povjerenje za drugi mandat. Nakon zapanjujućeg otkrića, posve je jasno da Kolinda glumi već duže vrijeme, naročito kad su u pitanju teme iz Domovinskog rata. Posve je sigurno da je uigranu scenu s jasnom uputom, lupiti šakom po stolu, odglumila i tijekom razgovora s Damirom Smrtićem za Hrvatsku televiziju. Da nikada više ni jedan jedini srbijanski tenk neće ući u Vukovar. Lupiti šakom o stol.
neka se niko time ne zavarava. Kolindin slogan koji je lansirala na startu kampanje glasi Zato što vjerujem u Hrvatsku. S njime je završila današnji govor, a na kraju je stajala još jedna pisana uputa. Bez hvala vam. I u narednih 5 godina posebno naglasiti ponosno i odgovorno predstavljat ću Hrvatsku državu i sve hrvatske ljude zato što vjerujem u Hrvatsku. Bez hvala vam. Eto, i za one najradikalnije zagovornike Kolinde Grabar-Kitarović, vjerujem da je ovo i njih vrlo neugodno iznenadilo. Gospodine Peternel, što reći na ovo? Kako ste vi doživjeli današnji, u navodnim znacima, lijep sunčan dan u glavnom gradu Zagrebu? Pa, meni je ovo žalosno. Ja se zapravo uopće ne bi tome rugao, jer rugajući se ovom događaju, danas mi se zapravo rugamo Hrvatskoj, našoj domovini i za koju su mnogi dali živote. Ovo je vrlo tužno, ovo je jedan loše režirani igrokaz u kojem je sve loše, od režije pa do glume, ovih aplauza, koje sve to skupa djeluje pomalo zabrinjavajuće i vrlo tužno. A još je tužnije da smo u zemlji u kojoj glavna kandidatkinja, odnosno sadašnja predsjednica Republike, ima predstavljanje koje nije nimalo dramaturški različito od onoga čovjeka koji se sprda, onoga Milana Bandića. Vi zapravo ne znate koje od ova dva predstavljanja su zapravo ozbiljno, a koje je sprdnja. I to je najtragičnije u cijeloj toj situaciji. Vi imate situaciju da predsjednica Republike aktualna ide po novi mandat, a sve to skupa izgleda kao jedna amaterska verzija serije Krv nije voda. Mislim, ja, meni pobjegao smijeh, ali ću vas pitati, vi kažete ruganje Hrvatskoj. Ovdje se postavlja pitanje, ruga li se predsjednica Hrvatskoj? Ne, zapravo ovo pokazuje da smo se mi svi narugali sami sebi koji smo u prvom mandatu stajali i, ajmo reći, lobirali za nju, a možemo kasnije u nastavku i analizirati ozbiljnije što ovaj mandat zapravo znači i koji je to kontinuitet koji predsjednica nudi. Ona je danas ponudila zajedništvo. Ne znam ni da li se šalila kad je govorila o zajedništvu, jer ja u cijeloj tom zajedništvu njezinom iz prvog mandata vidim jedino zajedništvo u tome da se i lijevi i desni i srednji slažu da je taj mandat loš. To je jedino zajedništvo koje je proizveo tih 4,5 godine ili 4 godine i 9-10 mjeseci njezinog mandata. Evo još jedno pitanje, ja vas to moram pitati. Obično simpatizeri predsjednice zamjeraju ljudima kada je prozivaju, jer ona je, eto, žena, pa nije pristojno prozivati predsjednicu zato jer je žena. Znači, tom logikom, ako je ona žena, mi je ne smijemo uopće kritizirati, jer u protivnom smo mi primitivci, seksisti, idemo ispod pojasa, to njoj može koristiti. To su svi ti izrazi, nemoj napadati ženu. Naravno da nije zgodno napadati ženu. Dobro, ali što biste joj vi rekli da je muškarac? Ali da, ali to je, dakle, ja čak mislim da se ovdje radi o obrnutom seksizmu, zato što, zato sam već i više puta govorio, zato što smatram da bi napadi na kvalitetu rada predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, isključivo govorim na kvalitetu obnašanja dužnosti nje kao predsjednice, bili kudi kamo direktni, više ispod pojasa i neugodni da se radi o muškarcu. Ja uopće ne dijelim mišljenje da je to seksizam. Predsjednica se ocjenjuje po svom radu. Ljudi, to jest njezini kritičari, protukandidati, moraju isticati ono što ona ne radi dobro i moraju nuditi nešto alternativno što oni smatraju da je bolje i to je onda vrlo teško raditi ako vi krećete iz situacije da nekoga napadate da je žena samo zato što je žena. Mi smo puno puta bili nezadovoljni s nečim što radi, ne znam, gospođa Vesna Pusić, ali nikada to nije izgledalo kao napad iz seksističkih razloga. Mi smo uvijek komentirali njezine politike
i nikad se nije stjecao dojam da mi nju napadamo kao ženu. Napadali smo ju kao političarku. Niti je ona išla na to da ju mi napadamo ona kao ženu. Ona se nije branila na taj način. Nije se da. Branila na taj način, zato što ona nudi neke politike s kojima se vi, ja, gospodin Pero Kovačić, ne slažemo, ali možemo s njom polemizirati i uvjeravati da je ono što mi mislimo dobro. Predsjednica u 5 godina nije ponudila nikakvu prepoznatljivu politiku za koju bi se mi mogli uhvatiti i mogli o tome govoriti. Njezin mandat ja vidim kao jedan mandat koji je estradiziranje funkcije predsjednice Republike, iz kojeg jedino dobro što je proizašlo i zbilja kvalitetno u tom mandatu je da je ona postoji. To je da je ona zamijenila jednog vrlo lošeg i po Hrvatsku malignog gospodina Ivo Josipovića. Što biste, niste mi odgovorili na pitanje, pa idemo pitati Peru, što biste eto, rekli da je muškarac nakon ovakvog govora? Ja osobno bih rekao da je to sve skupa jedna, kao što sam i rekao, zato nisam uopće se libio reći. Rekao bih da je to jedna tužna sramota i to držim ovoga. Dobro, malo vas navlačim na još možda radikalni izraz. Ne bi išao da radikalni. Nema veze. Gospodine Kovačiću, kako ste vi doživjeli ovakvu najavu kandidature u situaciji eto, gdje ona ima, evo ja imam ovdje taj govor, imaju ga svi novinari, ona ima podcrtane dijelove koje mora naglasiti, ona ima zvijezdice gdje ide pljesak, pa onda ima boldirana slova tamo gdje maše rukama, onda kaže blagi smiješak pa se ona nasmije. Pa mislim, gdje su emocije? Može li normalno govoriti? Prvo da odmah kažemo našim gledateljima, to nije ništa čudno da komunikacijski stručnjaci i PR službe pripremaju državnike, odnosno političare, za govore. Ali što je ovdje veliki problem, i slažem se sa gospodinom Peternelom da je ovo stvarno žalosno kako je izvedeno. Problem je u tome, je li ovaj dio podijeljen novinarima sa komunikacijskim napucima kako i na koji način mora ona reagirati, kako završiti, povisiti glas, i ovi u publici kad moraju pljeskati više, kad na koju riječ. Da li je to namjerno podijeljeno novinarima ili riječ o ekipi koja je toliko nestručna i nesposobna da nije skužila pa je znala da će to biti pojam, glavna tema razgovora o njezinoj današnjoj najavi kandidature. Ali bez obzira, ali u svakom slučaju to je sve žalosno. To je žalosno. To se slažem da je žalosno da mi imamo, ajde moramo priznati istina da je naučila neke dijelove na pamet. Govora. To je vidio da ne uče na pamet. Ali zar nekome treba, koji obnaša dužnost predsjednika, predsjednice Republike, da li mu trebaju ti napuci komunikacijski, kakvu ekipu ima oko sebe, kakvo je to vjerovanje u sebe, kako je to vjerovanje u svoje stavove, dobro, kako je to vjerovanje u... Ajmo sad redom, bez da ikog hvalim. Predsjednik Tuđman je pokazivao prirodne emocije. I ajde, bili smo za njega. Mesić, za kojeg nismo bili, je opet pokazivao prirodne emocije. Svi su pokazivali. Zvali su ga... Josipović, pa to je zvali Lignja, uvredljivo. Jer nije imao... Ali šta je ovo? To je taj dio. To je naučeni tekst. Ovo je fake. Loša gluma. Osmi razred osnovne škole i recitiranje pjesmica. To je plus ove... Recitira pjesmice. Da. A kako komentirate to, gospodin Perok, da ovaj... nije, danas novinari nisu smjeli postavljati pitanja predsjednici države. Pa zašto su oni onda zvali uopće novinare tamo kad novinari nisu smjeli postavljati pitanja? Ali još je meni jedna zanimljiva stvar što sam čuo, da danas niko od dužnosnika HDZ-a, niti predsjednika HDZ-a, niti članova predsjedništva nije bilo na predstavljanju. I sad sam čuo zašto nisu veli bili, zbog činjenice da HDZ nju još službeno nije podupro, odnosno kandidaturu, iako su je pozivali da podnese i sve ostalo. Tako da ovo stvarno djeluje ne samo žalosno, nego i tragikomično djeluje u svemu tome. Ova cijeli dio. Novinari kad ne smiju postaviti pitanja, bilo treneru, bilo predsjednici, bilo ministru, to znači da je voda došla do grla. Znači da se oni koji brinu o njezinom imidžu ozbiljno brinu da ona više ne vlada situacijom i da bi svako njeno nekontrolirano provokacija od novinara mogla izazvati još veće probleme u samom njezinom rejtingu i u samom njezinoj pojavi
pojavi u javnosti. Evo, i naravno oni su vjerojatno sad išli tom metodom da privremeno obustave njezinu komunikaciju, slobodnu komunikaciju s novinarima da se ne bi dalje ukopavala. Jer u zadnje vrijeme onda, zaista ima velikih gafova i ozbiljno. I onda procure didaskalije pa se još više ukopa. Evo, ali znači to bi novinari pitali, što bi i ja pitao, svako od nas pitao. Znači predsjednica je dala u kampanji prije 5 godina, nakon onoj noći izbornih čekanja rezultata, dala je konkretna obećanja šta i kako će raditi. Pa je prvo obećanje bilo da ćemo biti jedna od najrazvijenijih i najbogatijih država Europe i svijeta. I normalno da bi... Švicarska. Da, kao Švicarska. Onda je rekla da će spriječiti iseljavanje mladih iz Hrvatske. Pa je rekla da će zaustaviti taj loš, negativni demografski trend. Rekla je da će riješiti pitanje ovršnih. Rekla je da će riješiti pitanje blokiranih. A to sve ponavlja danas. Da. Gledajte, i onda bi to novinari pitali. I zato ja kažem, njoj ne treba program. Njoj je program zadnji bio slogan za bolju Hrvatsku. Ona ima fenomenalan program, ali problem taj što ona ništa nije ispunila ni jednu točku svoga programa koji nam je dala za izbore prije 5 godina. Znači program je super. Preseljenja do u Visoku, da. Pa nadalje. Da. Je u samom predizbornoj kampanji obećala nešto što već tada na što nije imala pravo, jer je to odluka vlade. I borba protiv korupcije, rečimo da ne govorim. Dobro, o tome ćemo sad malo kasnije. Idemo kratko vidjeti sinhronizaciju legendarnog Željka Pervana, koji eto pokazuje kako se lupa šakom od sto. Evo, kako recimo političar treba raditi na tome da izgleda odlučnije. Kako? E, jednostavno. Samo se malo približite, jeli, stolu i onda kad treba nešto naglasiti, onda odlučno kao lupite šakom od stol. I onda to dobro zgleda, jel? Dobro, ali mislim da bi trebalo pripaziti malo na namještaj koji imamo. Eto, kad se govori o Vukovaru, o Domovinskom ratu, tim temama, tu je predsjednica naročito teatralna. Zašto je baš u tome su potrebne emocije, a nema ih? Ma najvažnije je što svi naši ljudi cijene i cijenit će da čovjek spontano svoje osjećaje iskaže. Znači, ne da su to glumljeni osjećaji, da su to osjećaji koji priprema komunikacijska ili PR služba, da to bude neposredno, spontano, iz srca, u trenutku. To je najvažnije, da onda što birači? Onda birači u toj osobi prepoznaju čovjeka. Onda se oni poistovjete s njime i kažu, evo, to je taj. Misli, radi i postupa. Pa makar i pogriješio. Pa makar i pogriješio. Pa kad napraviš grešku, priznaj grešku. A je li znači, to, ljudski je griješiti, ali taj, je priznaj. Je li to taj laboratorij Zrinjevački? Evo, malo je simbolike u tome što je kandidatura išla sa Zrinjevca, iako ajde, to je matica Hrvatska, ali blizu je tamo taj inkubator zvan Ministarstvo vanjskih poslova, gdje su Budo Lončar i Mate Granić odgajali svoju dicu, i Kolindu, i Milanovića, i Plenkovića i ostale. I sad, što reći na to, evo, gospodin Peternel? Pa gledajte, Mate Granić je službeni posebni savjetnik predsjednika Republike i ona uvijek, pogotovo u prvim godinama mandata, je zahvaljivala njemu na podršci koju je imala kroz svoju karijeru i ona ga je i nagradila mjestom u svom savjetničkom timu. On nije bio čovjek koji je bio dio kampanje, ali je nakon kampanje, nakon što je predsjednica postala predsjednica, zauzeo vrlo važno mjesto u samoj hijerarhiji njezinog ureda. Naravno da je tu očigledna i povezanost predsjednice sa gospodinom Granićem. Imali predsjednice poveznice sa gospodinom Lončarom, ja to ne znam i ne mogu tvrditi, ali je činjenica da je gospodin Lončar i onako sve prisutan u hrvatskom najvišem političkom životu. Ja sam kao potpredsjednik Hrvatskog helsinškog odbora vrlo često odlazio i na prijeme u razna veleposlanstva. Niti jednom nisam bio na prijemu nijednom veleposlanstvu da nije bio prisutan i gospodin Budo Lončar, iako godinama već ne obnaša nikakvu formalnu funkciju u Ministarstvu vanjskih poslova. Dakle, on je sve prisutan u hrvatskom političkom životu i ja ne bi se začudio da je i u određenoj mjeri i dan danas povezan sa strukturama, najvišim strukturama vlasti u Republici Hrvatskoj. Gospodine Kovačeviću, znate li vi nešto više o tome, o povezanosti
budućnosti Bude Lončara i aktualne predsjednice? Ne znam ništa više, mislim mogu isto reći ovo što je gospodin Peternel rekao, ali mi ne bi ništa ni iznenadilo, ali kažem uvijek volim govoriti činjenicama i argumentima. Pa to je ono vrijeme kad je prvi put išla za veleposlanicu Hrvatske u Sjedinjene Američke Države. Navodno postoje te priče da on imao isto veliki utjecaj na taj dio, ali to je bila jedna situacija da je u to doba... Pa kao formalni savjetnik predsjednika Mesića vjerojatno je imao. Je imao, njegova je dužnost savjetovati predsjedniku Mesiću da ju ne imenuje. Tako, to govorimo od 2005. Ali ako je išla kao što kažu u Mesićevoj kvoti, a ne Sanaderovoj, onda je sigurno prošla njegov filter. Da, to je istina. Prošla njegov filter. To je... A zašto je Sanader nije volio? Malo ste mi pričali nešto. Gledajte, bila je jedna varijanta da je, to je bilo, to su argumentirano, čak je bilo pričano, da su supruga od tadašnjeg predsjednika Ive Sanadera da nije podnosila gospođu Kolindu zbog toga što je ona postajala popularna u javnosti kao ministrica, a također ista je situacija bila i sa Biankom Matković koja je bila predsjednica ureda kod u to doba kod Sanadera koji je bio predsjednik vlade, a i gospođa Jadranka Kosor koja mu je bila u to doba potpredsjednica, odnosno čak i mislim zamjenica predsjednika. Nisu podnosili. Jaca nije volila. Su, oni se po informacijama koje ja imam iz toga doba, imao sam ih iz prve ruke, znači ne govorim ništa što je izmišljeno, njih su se tri udružile da se Sanader riješi nje kao ministrice vanjskih poslova. I riješio se fino, tako da je poslao Ameriku. Poslao Ameriku, da. I tu onda bude uspravo. Znači to žene kad se to je... Okay. Najbolju kad se žene urote protiv nekog, to je isto, ima toga svugdje, ima i u novinarskim redakcijama, svugdje toga ima. Da, ali dobro. Idemo sad mi vidjeti još jednu ženu, možda ćete je zamijeniti za predsjednicu. Njezino ime je Marijana Perinić, snimili smo je kada je legendarni Nik Titanik imao promociju svog 25-godišnjeg rada u Mimari. Tamo je ona malo ovako ponašala predsjednicu. Sada smo mi krivo potpisali, nemojte se ljutiti. Slijedi prilog, lijepa naša predsjednica. Hrvatska po mjeri čovjeka. To je moj cilj. Svi ste vi moji. Vaše povjerenje moja je snaga. I zato ne idem da mi nitko kaže da Hrvatska i drugi put nije spremna za ženu predsjednicu. Pokazala sam da sam jedna od vas i da radim za vas. Ali ja se ne predajem. Za Hrvatsku se danas zna. Mislim, ko ovdje glumi, ko ne glumi, meni ništa više nije jasno. Evo, samo na ovaj dio. Takva je loša gluma bila i u početku pred kampanje prije 5 godina. Ista je takva situacija bila. I onda jedno, koliko se sjećam, 2-3 tjedna se nije pojavljivala i radila je sa komunikacijskim i drugima stručnjacima. Gledao sam, to se popravilo, ali to treba... Gledao sam, isto to. Ovo je toliko loše da predsjednica kad to vidi, ona bi morala sama sa sobom sjest i porazmisliti kako dalje. Jer ne može se doći će, sad ovo zaista ne govorim niti zato da bi bio maliciozan, niti jednostavno ona mora popraviti svoj nastup. Vrlo je čudno da nakon 5 godina ovako istaknute dužnosti uopće dolazi u situaciju da su je nastupi zapravo početnički. Ovo je vrlo, vrlo loša gluma, to se vidi da je to sve naučeno, da je nema nimalo prirodne emocije, nema nimalo spontanosti, prenaglašene su gestikulacije, ne znam, jako loše. Gledao sam nedavno film, mislim da je film o senatoru McCainu i onda američkoj predsjedničkoj utrci, način na koji su od negdje izvukli guvernerku Aljaske, Saru Palin,
neodoljivo me podsjeća eto Kolinda na Saru Pelin, s time da mislim da je ipak gospođa Pelin bila popularnija i bila je barem dosljedna u nekim svojim konzervativnim stavovima za razliku od aktualne. No, danas imate YouTube, pa može otići, može gledati pres konferencije, najave kandidatura, ne znam, Angele Merkel, bilo koga i vidjeti, samo popratiti to kako se može postići normalan efekt samo na način da budeš spontan, opušten, ovako kako mi sad razgovaramo i najaviš svoju kandidatu. Ne moraš čak ni ići za teatralnošću koju je recimo imao Bill Clinton, a koja je bila izvrsna. Ali ne moraš nije bila glumljena, nego je bila njegova. I bila je njegova jer je on za to talentiran. Ona mora shvatiti da ona za glumu nije talentirana i onda mora ići jednostavno na spontano. Ona ne shvaća niti da nije talentirana za pjevanje i ustraje i drži i docira novinarima i ona je uvjerena da je. Možda misli da dobro glumi. To je isto stvar tima. Taj tim u cijelom tom uredu, to je sve amater do amatera koji vode predsjednicu Republike koja ima sve moguće resurse, sve moguće medije i uvijek je 10 koraka ispred svih ostalih, oni ju vode direktno u propast. A onda, mislim, mora se zapitati koga je izabrala. Pero, tamo su pljeskali, kažu mladići i djevojke iz mladeži HDZ-a, ali navodno je bilo i oni koji su bili plaćeni za to, kao da je ovo bio kviz. Tko želi biti među naš, pa imate one koji plješću onako. Ali ako su bili iz HDZ-a, onda očito nisu dobro uvježbali. Jer se mora znati kad ide jači pljesak. Sjećamo se onih situacija kako je isto Plenković bio ljut kad su neki, na nekim skupovima HDZ-a dobili jači pljesak. A to je bilo spontano. I nakon toga su oni to ispravili. Jer su očito uvježbali. Ova režija je toliko nesposobna, čak ni da nisu znali ni ocijeniti kakav pljesak mora biti za koje rečenice. Pa imate i za neke slabe rečenice jak pljesak i za nekih ozbiljnih poruka slab pljesak. Dakle, ni tu nisu pogodili. Unatoč uputstvima, vidite, dragi gledatelji, ove zvijezdice, evo vidite, tu ima tako ova zvijezdica. Zvijezdica, evo, ne znam ko će sad to, ajde ti pokaži. Znači, zvijezdica, to vam znači, ovdje morate pljeskati Kolindi kad je zvijezdica ovako, onda se predsjednici plješće. Tako da, evo, mislim, ovo nije... Puno bolje to rade u Sjevernoj Koreji. Ja ne, vani vam je to normalno. Postoje agencije, recimo, koje političari iznajmljuju u kampanjama razno raznim. Ali se to plati pošteno i oni pošteno odrade. Da. To se odradi tako da mi sad o tome ne razgovaramo. Ne razgovaramo, da. To je to ne odradi. Ovo je odrađeno tako da svi moramo razgovarati o tome i zapitati se ko je to radio. Ali dajte mi recite, doktore, da budemo malo mrvicu samo ozbiljniji. Šta je s tom najavom? Mislim, koliko je ona imala najava kandidature? Znam da je imala u Hrvatskom tjedniku. Gdje to ja više zamjeram novinarima. Mediji non-stop inzistiraju na to. Čak i neki ozbiljni analitičari su ozbiljno dvojili hoće li se predsjednica uopće kandidirati. Kao da su prespavali ljeto i nisu čuli da je u Kninu rekla da se vide tu i za 5 godina da dolazi ona kao predsjednica. Time je najavila svoju kandidaturu, HDZ ju je najavio, Plenković je sve samo ne neozbiljan čovjek, znači ne bi najavio nekog fantomskog kandidata koji se pa neće i Lovre Kuščević kandidirati. Lovre Kuščević je prvi najavio i to je bilo jasno ko dan da ona ide u tu kandidaturu i ne znam što su mediji očekivali. A i stožer je osnovala. A što se tiče te i stožer je osnovala, a i to je isto, o tome se može razgovarati, da li je normalno da jedan župan bude šef stožera predsjedničke kandidatkinje. I to župan koji je prštio da fere. Koja nije član HDZ-a, jer kao ne može biti član HDZ-a prema Ustavu. To je isto jako, jako upitno sa ovoga gledišta sukoba interesa. To je jedna posebna tema. Kažem, to... Ako smo vidjeli ovo predstavljanje koje smo danas vidjeli, bolje da ga i nije bilo, da je ostala na onom Krinskom i samo nastavila izmještati ured iz grada u grad. Ali niste mi tu, kad govorite o stožeru, spominjali ste Čička, ovo Konok, pardon, Granića, ali Čička niste spomenuli. Pa Ivan Zvonimir Čička, ja sam to više puta rekao. Ne znam je li on formalno u stožeru, jer ja sa njim više ne komuniciram, ali da je kroz ovo svoje moje godine bivanja u Hrvatskom helsinškom odboru, da on nikad nije skrivao da je njezin neformalni savjetnik, to je istina. Ja sam vidio na desetke mailova kako je ona... To nije sporno, pa možete njega pisao, pitati, on to neće skrivati. Da. Dobro, idemo sad na reklame, pa onda na malo ovako ozbiljniji dio emisije, iako, nažalost, je ovo bilo ozbiljno. Preozbiljno i žalostno. Thank you.
Tilija, pouzdana tvrtka, izvodi građevinske radove, vode i grijanja, klimatizaciju i ventilaciju, suhu gradnju i soboslikarske radove, keramiku i parket, adaptacije stanova i unutarnja uređenja. Atilija uređuje za vas. Nova ponuda za deser čekate u Westgate-u. Odlična ponuda postaje još bolja uz nova otvorenja. Westgate Home Cluster nudi sve za opremanje doma, i to na više od 25.000 kvadrata. A ne propusti istražiti bogatu ponudu modnih brendova i veliki izbor dječjeg asortimana. Westgate, omiljeni obiteljski centar shoppinga, zabave i gastro užitaka, uskoro donosi još više iznenađenja. Vidimo se u Westgate Shopping City-u. Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy. Masažni gel od konoplje koji djeluje na koštano-mišićni sustav. Efektivno pomaže kod reume, bolnih zglobova, leđa, tetiva, proširenih vena te upalnih procesa. Saveznik za zdravlje vaše kože. CBD kapi je regenerirajuća masa od konoplje koji djeluju na razna kožna oboljenja, kao što su psorijaza, dermatitis, svrbež, gljivična oboljenja. Herbal Therapy, samo u ljekarnama. Doma jedino. Hrvatski tjednik u novom broju objavljuje ekskluzivni razgovor s doktoricom Ljiljanom Zmijanović. Hosovka ne može biti ravnateljica Nacionalnog parka Krka jer to ne daju Andrej Plenković i Tomislav Ćorić, koji nisu bili u ratu. Hrvatski tjednik otkriva, Komšićev partner iz predsjedništva Bosne i Hercegovine, Šefik Džaferović, dijeli putovnice islamskim teroristima. Još jedna strašna priča iz Vukovara. Srbi su 14-godišnjem Igoru nožem odrezali glavu i bacili je u kanal. Čitajte Hrvatski tjednik, sve drugo... Eto nas natrag u studiju Bujice. Gosti su dr. Igor Peternel i gospodin Pero Kovačević. Gospodine Kovačeviću, recite mi, molim vas, što vi mislite o toj tezi da je zapravo Kolinda Grabar-Kitarović s tramputicom krenula u trenutku kad se zbližila s Andrejom Plenkovićem? Pa gledajte, to je istina. To su argumenti, to su činjenice. Znači, prije 5 godina ona je na svojoj jasnoj politici, na jasnim programskim smjernicama, na jasnoj strategiji se predstavila hrvatskoj javnosti i ona je te izbore dobila. Dobila je jer je narod bio nezadovoljan predsjednikom kojeg smo imali, Josipovićem, i bio je nezadovoljan vladom i načinom vladanja vlade Zorana Milanovića. I što se dogodilo? Nakon toga je već bilo vidljivo kad je obećala da ćemo živjeti kao Švicarci, sve ova obećanja što je dala, znači manje više ništa nije napravila od tih obećanja, program može zadržati, ali bi volio da ga jednoga dana, teško da će ga imati priliku ponovo realizirati, kako stvari stoje. Nakon toga je radila greške, mnoge greške napravila i zadnja greška koja je napravila je ta da se totalno priklonila politici Andreja Plenkovića. I na taj način ona je totalno otišla, više se ne znaju koji su njezini stavovi, koje je njezino uvjerenje, da li ima mišljenje o nekoj situaciji, nema mišljenje, a u odnosu na sve ono što je govorila u kampanji prije 5 godina, ona je totalno otišla onako kako je Andrej Plenković tražio. Vjerojatno je tu bila kriva procjena da je Andrej Plenković toliko moćan, da on može sve, ko što je rekao sam u Sabor, da on može sve što hoće, ali događa se taj dio i ona sad u odnosu na ova 3 kandidata najjača, a to je znači gospodin Škoro, Milanović i ona, ona ipak kreće u manje, u lošoj poziciji od njih dvojice. Drugim riječima, ja bi se tu nadovezao. Treba nešto reći pošteno. Predsjednica Republike do svoje 50. godine je napravila sjajnu karijeru. I to mnogi kažu i moramo razlikovati ove karijere. Njezina karijera je stalno išla uzlaznim putem i bila je odlična jer je ona, ajmo reći, dosljedno provodila tuđu politiku. I tu je bila dobra. Ona je provodila Sanaderovu politiku, ona je provodila politiku kasnije ministra vanjskih poslova Jandrokovića kao veleposlanica i politiku glavnog tajnika NATO. Sada se našla u situaciji da je ona kreator politike i da ljudi drugi rade za nju. Tu se nije dokazala. Niti jednu politiku suvislu kroz 4,5 godine ona nije kreirala i za nijedne nije stala.
Mi nemamo niti jednu inicijativu, kako ona kaže, rješenja ključnih problema u Hrvatskoj koja je rezultirala nekom zakonskom inicijativom ili zakonskim prijedlogom koji bi ona dala. I prosječan glasač može shvatiti da je ona zapravo bila u jednu ruku eksponent politike pojedinih jakih ljudi u svom uredu za njihova vremena, a kasnije premijera Plenkovića kad se definitivno priklonila. Hoćete reći da je ona i dalje nastavila raditi ono što zna, provoditi tuđe politike? Provoditi tuđe politike. I to loše politike. Ja to... Da, je. Apsolutno sam u to uvjeren. Ajmo se sad podsjetiti, dragi gledatelji, još jedanput kako je provodila politiku Ive Sanadera. A na kraju krajeva ona je to i rekla. Ona je rekla kad je objašnjavala za Dom spremni da je njoj to rekao njezin savjet. To je ona de facto priznala. Da. Dobro, nećemo sad to za Dom spremni, o tome ćemo sutra na jednoj tribini, to ćemo najaviti na kraju emisije. A sad ćemo se podsjetiti kako je gospođa Kolinda provodila politiku vlade Ive Sanadera tijekom lova na generala Antu Gotovinu. Ovo se sve događalo u listopadu 2005. godine. Croatian security services pulled all stops for this visit. All traffic in Zagreb is halted to let Del Ponte's convoy go by. Croatia is staking its all. The government must not fail to demonstrate to Del Ponte that it really wants to find Gotovina. A failure to do so would provoke another delay in the negotiations with the European Union. While Jean Daniel tries to assuage the worries of the European diplomats, Carla Del Ponte and her head of investigations are in a confidential meeting with the Croatian prosecutor general, who announces the long-awaited news. He has located General Gotovina. C'est-à-dire, on sait où il se trouve, dans quelle région il se trouve, mais naturellement, on n'a pas encore, on ne sait pas encore exactement dans quelle maison, dans quel village, et on travaille là-dessus. Il se trouve en Croatie ou à l'extérieur? Non, il se trouve en dehors de la Croatie. Maintenant, en dehors de la Croatie. Pas loin, mais quand même, c'est-à-dire toujours en Europe, mais... Donc, avec le procureur Bajc, on a écouté les conversations téléphoniques qu'ils avaient interceptées. Arriving in Luxembourg, Carla Del Ponte has made up her mind. The evaluation report for the European Union is ready. But before defending her opinions before the commission, Carla Del Ponte will meet the Croatian Prime Minister here in Luxembourg once again to make sure that he can promise Gotovina's quick arrest. Ça c'est Sanader. Salut Capel. Allô. Buongiorno a lei. Stavo appunto... Facciamo così, vengo lì al Novotel. D'accordo, va bene. Ci vediamo lì. Sì, grazie, a dopo, grazie. Mi scuso, Carla Del Ponte and the Croatian Prime Minister Ivo Sanader meet face to face. Not even the prosecutor's close aides are invited to attend the meeting. On arrival, the prosecutor is welcomed by Javier Solana, the Union's High Representative for the Common Foreign and Security Policy. A final consultation before revealing her assessment of Croatia's cooperation. The country, no, but Croatia is but I would like to speak with you about Serbia. We will work together, we will continue to work until Gotovina is safe and stand trial. Good news at last. Ante Gotovina has been arrested by the Spanish police while having dinner at a hotel in Tenerife. On
just to inform you about a very good news that I have an hour ago, that Ante Gotovina is arrested. It was arrested this night in Spain, in the Isle Canary, and is now in detention, finally, and he will be transferred to The Hague. The Croatians have finally justified the trust the prosecutor placed in them. Toute opération qui marche, c'est celles qui sont conduites sans la CIA et sans le MI6. Ah bon, hein? Identificirati, otkriti, uhititi, transferirati. We will work together, we will continue to work until Gotovina is in the Hague and stand trial. Gospodine Kovačeviću, kako to da vi u to vrijeme niste bili evo sa Sanaderom i nazdravljali sa Karlom Del Ponte kada je uhićen Ante Gotovina? Pa ja sam u to doba bio član odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost u Hrvatskom saboru. Mi smo jedini onda o Hrvatskom saboru govorili, što se na kraju dokazalo da je vlada Ive Sanadera, gdje je bila normalno i sadašnja predsjednica i niz tih ministara i dužnosnika dan današnjih, ona je bila produžena ruka Haškog tužiteljstva i njihov je cilj, svih ciljeva bio uhititi generala Gotovinu i sve su radili što im je Karla Del Ponte nalagala. Ali sam ponosan na činjenicu da sam bio dio tima obrane generala koji je bez pomoći Hrvatske obranio u Hagu i Hrvatsku i generale. A njih može biti sramota za sve to što su radili, može ih biti sramota i što su radili da su zabranili, to je isto vrijeme Ive Sanadera, da su pokojnom generalu Praljku odrezali PDV na knjige jer su ih proglasili da je to brošura, a to su sve bili dokumenti koji su kao takvi uloženi na sudu. I dalje, što je bitno ovdje kazati javnosti, zašto Hrvatska dan danas ne koristi sve dokaze koji su razno raznim predmetima na sudu u Hagu izvedeni. Bilo da su predmetu Milošević, Babić, drugima. Ja sam te dokaze vidio tamo. To je Hrvatskoj predano. Ona na taj način može procesirati veliki broj zločina koji je počinjen na području Vukovara u Hrvatskoj. To je Hrvatska preuzela od Haga i ona to ne koristi. To mora javno znati. Kako to očekivati od ljudi, bilo da su na Pantovčaku ili u Banskim dvorima, koji su svojedobno sudjelovali u progonu hrvatskih generala, a štitili indirektno. Može se očekivati, zato što su to ljudi u principu bez izraženih političkih uvjerenja. Oni su operativci koji rade u operativnoj politici. Da sutra rade u gospodarstvu, bili bi operativci u nekakvoj multinacionalki. Danas su operativci u politici i danas je vrijeme takvo da zastupaju ovu politiku. Prije su zastupali onu politiku. Jednostavno, za 10 godina možda će zastupati neku sasvim 10. politiku. To vam je tako. Ja sam, gospodin Peternel, danas pozorno, eto, bez obzira na ove didaskalije i sve ovo, preslušao govor Grabar-Kitarović. Ona je zapravo, nije izdržala, neizravno se okomila na kandidata Miroslava Škoru. Doktoru je zamjerila na njegovoj ovoj priči sa ovlastima. Pridružila se toj lijevoj falangi koja napada doktora Škoru. Ona je zapravo rekla da su ovlasti koje ona ima eto posve dovoljne i na taj način je poslala poruku Miroslavu Škori da to za što se on zalaže zapravo vjerojatno nije dobro i ona je na pozicijama sličnim Zoranu Milanoviću. Meni je deplasirano da gospodina doktora Škoru optužuju, pogotovo s ljevice, da traži neke ovlasti koje sliče diktaturi. To su najnormalnije ovlasti. Mi možemo razgovarati ili bolje čisto parlamentarni, polupredsjednički ili predsjednički. Predsjednički ima Amerika, polupredsjednički ima Francuska. Sve su to demokracije koje su puno etabliranije od naše demokracije i možemo razgovarati. Jednom smo imali polupredsjednički sistem da ga danas
uvedemo, on nikada više ne bi bio onakav kakav je bio za vrijeme Tuđmana. Vi morate shvatiti da je to bilo ratno vrijeme, da je HDZ tada dobivao 50% samostalno u Saboru. To se više nikad neće dogoditi. Sad smo razvijenija demokracije. Danas bi polupredsjednički sistem sasvim bio nešto drugo nego što je bio onda. I ne vidim tu nikakav problem da biramo čovjeka koji ima velike ovlasti, da ga biramo na izboru sami. Danas opet imamo situaciju da predsjednik vlade ima ogromne ovlasti, a biramo ga zapravo posredno, a ne neposredno, preko lista i onda preko parlamentarne većine bira se predsjednik vlade. Ali u situaciji kada jedan gospodin Orešković, on se može dogoditi kao premijer sa ogromnim kancelarskim ovlastima, niko nikada nije ni za njega čuo, to se u polupredsjedničkom sistemu ne može dogoditi, jer ne može se pojaviti nitko za koga građani nisu stali i dali mu svoj glas. A drugo, ovo što kaže gospođa predsjednica, da su ovlasti, da, za nju su te ovlasti i prevelike, s obzirom da ona ništa od njih nije koristila. Predsjednik koji se nametne svojim autoritetom, koristi autoritet direktnog glasanja i direktnih podrške birača koju je dobio, da bi nudio neku inicijativu i predlagao nešto za dobrobit društva njegove, on si zna te ovlasti uzeti. I uvijek može trgovati sa premijerom i sa saborskom većinom, jer ima neke ovlasti koje koristi iz područja obrane, iz područja vanjske politike, imenovanja veleposlanika, koje može opet koristiti, a da bi progurao neke korisne inicijative za ovo društvo u nekoj sferi gdje možda i nema direktne ovlasti. Umjesto da su te ovlasti korištene na način kao što je rekao dr. Peternel, ovdje se događa da Joško Paro temeljem sporazuma Plenković, Kolinda Grabar-Kitarović, a uz posredovanje Mate Granimića i Budimira Lončara, ode u Brisel. Unatoč činjenici da je gospođa predsjednica okolo slala mailove u kojima je optuživala direktno Joška Paru za pronevjeru u Americi tešku pola miliona dolara. A to je isto bilo jedno obećanje predsjednice prije 5 godina da se više neće tako kadrirati u okviru Ministarstva vanjskih poslova vezano za određivanje veleposlanika, konzula i svega ostaloga. Pa vidimo sami koliko je i na koji način je ostvarila i taj dio što je obećala. Inače, ovo moram samo jedan dodatak. Ovo što gospodin Škoro nudi, to nije klasični polupredsjednički sustav, nego je kombinacija između parlamentarnog i polupredsjedničkog. Zašto? Zato je što je u klasičnom polupredsjedničkom sustavu predsjednik države ujedno i prvi nositelj izvršne vlasti, on je znači nadređen vladi. I imenuje određen broj ministara. Imenuje ministre, čak i pomoćnike u državnim ministarstvima. I sad moramo ovdje reći javnosti, gledajte, ljudi su nezadovoljni stanjem u Hrvatskom. Preko 300.000 mladih ljudi je napustilo Hrvatsku. Znamo kakvo je stanje sa radnicima. Znamo kakvo je stanje sa seljacima. Znamo da nam institucije pravne države ne funkcioniraju i znamo da nam pravna država ne funkcionira. Ljudi hoće promjene. I gospodin Škoro predlaže jedan dio da se ljudi uključe u te promjene, da o svim krupnim stvarima kažu na referendumu što misle. Da li podržavaju? Jer što mi imamo sad? Imamo u biti kancelarski sustav koji nije ustavom, a koga je promovirao? Ne kažete da smo samo negativni. Evo, ja bih dao sad jedan pozitivan primjer koji je recimo predsjednica mogla napraviti. Vi imate, ona 5 godina troši na priče o iseljavanju mladih, problemu demografije, odlazak liječnika. Dobre stvari. Koju je ona zakonsku regulativu ponudila? Koju mjeru je ponudila? Vi ste, na primjer, ja sam dobro prošao, mogu reći, s jednom odličnom zakonskom inicijativom u vrijeme je vlade Ivice Račana. Oni su ponudili svim mladim ljudima u sustavu znanosti subvencionirane stambene kredite na 30 godina, subvencionirani kredit kamate do isteka samog kredita. To je jedna mjera koja jednostavno je jedan određen broj ljudi oženila za Hrvatsku preko rješenja stambenog pitanja. Zašto predsjednica nije i njezin gospodarski tim, zašto nisu tu to rješenje prepisali i ponudili ga kao svoj? Ponovo izaberu, možda bude. Razumijete, oni svi skupa u tom uredu nisu ponudili u 4,5 godine niti jednu suvislu inicijativu koju bi vlada mogla prihvatiti ili odbiti uz neko obrazloženje. Ali samo sam htio ovo dovršiti. Znači, oni su, stanje je tako da je narod nezadovoljan. I Škoro je ponudio taj dio.
A me sad čudi, ako ti si nezadovoljni situacijom, nezadovoljna je predsjednica, vidim da je Milanović nezadovoljan, i onda, a znaš da se natječe za mjesto predsjednika, da su te ovlasti nisu tolike da bi mogao pomoći narodu u bitnim trenucima. I što ih onda to smeta? Znači, ako se idem na nešto natjecati i hoću da se napravi posao... Iz ovlasti kontrole sustava i funkcioniranja, ti možeš izvlačiti sve ostale ovlasti jer ti si izabran od naroda, ti imaš pristup medijima i ti možeš govoriti. To je to. To je najvažnija stvar. To je bit. Jer ako ti pokazuješ određene inicijative koje su, ajmo reći, možda i nekorektno, jedna latentna opozicija vladi, vlada će te respektirati da ih dalje ne rušiš. I ti tu vučeš neki svoj a ona to nije koristila, nego je napravila pakt. A to smeta i HDZ-u i SDP-u. Tako je. Ajmo sad još nešto kratko. Svi ste, dragi gledatelji, vidjeli kako se u Njujorku srdačno naša predsjednica pozdravila sa srbijanskim ministrom inostranih poslova, kako oni kažu, Ivicom Dačićem, poznatim kao Malim Slobom. Evo, sad ćemo mi vidjeti kako je taj isti Dačić hvalio ratnog zločinca Željka Ražnjatovića Arkana i bio je osim toga na njegovoj svadbi. Vrlo kratko, pa onda nekoliko još pitanja. Bez obzira na njegovu protivračnu biografiju i različite ocjene, on je nesumnjivo bio patriot. On je nesumnjivo bio patriot. Snimka je stara. Dačić je, dakle, 90-ih, a to misli i danas, govorio da je Arkan po njemu nesumnjivo bio patriot, znači srpski patriot. Peternel, da idete tamo u Ujedinjene narode, biste li dali ikada, pa čak i kurtoazno, ruku takvom čovjeku? Ma ja ne bi dao ruku, ali ja bi imao sasvim sigurno toliko dobre suradnike koji bi mi uvijek planirali put i rekli bi mi koje me opasnosti vrebaju da me vi ne ulovite. To bi bilo prvo. Znači, ako bi me vi ulovili, ja bi nekome od njih dao otkaz. To, jer znači da su loše radili svoj posao. Druga je stvar, nije sad to da nešto tu još posebno komentiram, svako od gledatelja ima svoje mišljenje, ali ono što se predsjednici još može komentirati, a to je taj posjet Vučića koji je nedovoljno zapravo komentiran, jer je pokazao kompletnu anarhičnost hrvatske vanjske politike. Vlada je bila nepripremljena na to, sam posjet predsjednika Vučića je bio katastrofalno pripremljen i tu je zapravo još jedan ispit koji je predsjednica u svom mandatu pala. Ona, osim toga, ima obraza danas reći, u svom tom naučenom, odglumljenom obraćanju, rekla je da hrvatska opcija nije region, nego Middle Europa, srednja Europa. Međutim, ovo što sad vi govorite o Vučiću pokazuje opet da ona jedno priča, drugo radi, treće misli. Ovo što mi sad općenito u Hrvatskoj imamo, ta regionalna histerija, a koja je pod vodstvom hrvatskih medija, prvenstveno RTL-a, ostalih, pa sve do raznih weekend medija festivala, ovakvih festivala, onakvih. To je sve skupa jedna vrlo dobro koordinirana projektna akcija iz određenih političkih i financijskih krugova, koja ide dalje i tu zapravo ne smatram direktno odgovorno niti predsjednicu, niti bilo koga posebno. Oni su svi u kolu tog projekta, a kako će se sve to skupa završiti, nadajmo se da će im dosaditi, jer ne zaboravite, sve to skupa ima veze. Ništa nije slučajno, ni Rujan Fest nije slučajan, ni tesna koža svakih tri mjeseca na RTL-u, ni stalno dobivanje informacija. Mi smo dnevno informirani što se događa. Gledajte, ja jedan dan kad sam otvorio Jutarnje, ja sam pomislio da Hrvatska košarkaška reprezentacija ispala sa svjetskog prvenstva, a mi nismo tamo se ni plasirali, jer je to na dvije stranice priča kako je moguće da Srbija favorit svjetskog prvenstva. Da ne govorimo o portalima gdje se Novaka Đokovića zapravo zamalo im fali da pišu kad recimo ispusti dim, on narode duboko udahnuti. Mi smo u regiji duboko projektno i to nema puno veze s predsjednicom. Za kraj, gospodine Kovačeviću,
jedini put danas doktora Tuđmana je spomenula u kontekstu pomirbe, dobila je ovaj plaćeni aplauz, odnosno pljesak, ali mislim, pa jedino u čemu Tuđman nije uspio, to je pomirba, to je činjenica. A gledajte, to je nastavak procesa detuđmanizacije. Počelo je za vrijeme Ivice Račana, Stjepana Mjesića, Sanadera i nastavilo se sad i za vrijeme Plenkovića, iako se oni ufaju pokojnog predsjednika Tuđmana, a najbolji je dokaz taj što unatoč tome što imamo oltar domovine, koji je Tuđman kao takav osmislio, oni sad rade spomenik domovini Milan Bandić i dobro ste to Andrej rekli, Plenković. Ufaju se u Tuđmana. I onda, a ufaju se u Tuđmana i na kraju to rade. Evo, i predsjednica, svi oni iza toga stoje. Ona se ufa u Tuđmana. Što će nama spomenik domovine? Zapravo ne shvaćaju da trebaju nuditi nešto novo. Novo, da. Franjo Tuđman je bio dobar za svog vremena. Odličan. Danas je 30 godina kasnije, Franjo Tuđman danas ne bi bio aktualan. Tako je. Oni trebaju ponuditi na tragu tome nešto novo, a to ne nude. A zašto ste se složili sa mnom kad sam rekao da pomirba nije uspjela? Pa zato što nije uspjela. Nije uspjela. Nije uspjela. Nikad nismo, ta pomirba nikad nije prihvaćena, pogotovo od lijeve strane, ona je uvijek prihvaćena sa figom u džepu, a Franjo Tuđman nije poživio dovoljno dugo ili nije imao niti namjeru stvoriti kontraelitu toj ljevičarskoj eliti. Hvala vam lijepa, gospodo, na gostovanju u Bujice. Bilo mi je baš gušt razgovarati s vama dvojicom. Zvaćemo vas ponovo. Sigurno više puta. Hvala vama, gospodin Pero, i hvala vama, hvala na poziv, gospodin Igor. Za kraj, informacija za sutra. Veliko predstavljanje knjige akademika Josipa Pečarića, vrlo intrigantnog naziva, ali i normalnog naziva, Josip Šimunić i Za dom spremni. Predstavljanje te knjige biti će sutra u domu HVIDRA u Slovenskoj ulici u Zagrebu. Dakle, mislim da je Slovenska 21, to će biti u 20 sati. Knjigu će predstaviti admiral Davor Domazet Plošo, dr. Josip Stjepandić, profesor dr. Josip Jurčević i autor akademik Josip Pečarić, a poseban gost promocije biti će naš Josip Jozo Šimunić. Vidimo se sutra u 20 sati u Zagrebačkoj HVIDRA u Slovenskoj ulici. Doviđenja i pozdrav svim Hrvaticama i Hrvatima. Uz blagi smiješak. Evo, kažu ljudi da se ja nikad ne smijem. Sad imam didaskalije iz režije, pa blagi smiješak, to je, ako radi predsjednik, to je ovako. Gosti, sad pljesak. Niste dobili 200. A nismo dobili ništa. Hvala. Dajte da vidim. Pljesak. Evo, otprilike mi još i lošije glumimo nego ovi u podrumu danas. Doviđenja. Doviđenja.